Psalmi, Psalm 118. Obred za blagdan sjenik. Hvalite Gospoda, jer je dobar, jer dovijeka traje milosrđe njegovo. Neka pjeva Izrael, dovijeka traje milosrđe njegovo. Neka pjeva kuća Aronova, dovijeka traje milosrđe njegovo. Neka pjevaju svi, koji se boje Gospoda, dovijeka traje milosrđe njegovo. Kad povikah u tjeskobi, Gospode, usliši me Gospod, ti postado slobodan. Kad je Gospod za me, ne bojim se ništa, što mi može učiniti čovjek. Kad je Gospod za me kao pomoćnik moj, doživjet ću pobjedu nad mrziteljima svojim. Bolje je uzdati se u Gospoda, nego se oslanjati na čovjeka. Bolje je uzdati se u Gospoda, nego se oslanjati na knezove. Svi me narodi opkoliše, u ime Gospodnje ja ih uništavam. Opkoliše me, steknuše me, u ime Gospodnje ja ih uništavam. Kao roj pčela opkoliše me, ugasiše se kao oganj u trnju, u ime Gospodnje ja ih uništavam. Otisnuše me opako, da padnem, ali mi Gospod pomože. Gospod mi je pobjeda i pjesma, jer mi postade spasitelj. Čuj! Glas pobjede odjekuje u šatorima pravednika, desnica Gospodnja pokazala je snagu. Desnica Gospodnja uzvisila se, desnica Gospodnja pokazala je snagu. Nije sam umro, ja živim i navješćivat ću djela Gospodnja. Teško me kazni Gospod, ali me ne predade smrti. Otvorite mi vrata pravde, ući ću na njih, zahvalit ću Gospodu. Ovo su vrata, što vode Gospodu, tko je pravedan, smije ući na njih. Zahvaljujem ti, jer si me uslišio, i postao si mi spasenje. Kamen, koji odbaciše graditelji, postade kamen u gaoni. To se dogodi od Gospoda, to je čudo pred očima našim. Ovo je dan, što ga učini Gospod, radujmo se i veselimo se na njemu. Gospode, donesi nam pomoć. Gospode, daruj nam sreću. Blagoslovljen, koji dolazi u ime Gospodnje. Blagoslivljamo vas iz kuće Gospodnje. Bog je Gospod, on nas obasja, vežite užetima žrtve blagdanske sve do rogova žrtvenika. Ti si Bog moj, tebe ću slaviti, ti si Bog moj, tebe ću dičiti. Hvalite Gospoda jer je dobar, dovijeka traje milosrđe njegovo.